Prosvjedni radnici u osnovnim i srednjim školama u zapadnohercegovačkom kantonu od sutra kreću u generalni štrajk. Vlada je danas ponudila sporazumno rješenje problema. Ne prihvatili ga sindikat do ponedjeljka, raspust za 15.000 učenika još će trajati. 1500 prosvjetnih radnika Zapadnohercegovačkog kantona odlučni su da sutra ujutro krenu u generalni štrajk. Traže da im se uplate doprinose na plaće za period od 3 godine, te da se na njima, kako kažu, ne primjenjuje vladina odluka o uštedama. Vlada im je danas ponudila sporazumno rješenje problema. Rok da se prosvjetari izjasne je ponedjeljak kada kreće nastava. Štrajk ujutro kreće. A da li ćemo do ponedjeljka uspjeti dogovoriti dok djeca pođu u školu, to ćemo vidjeti. Očekujemo dakle da će mjerodavna sindikalna tijela i donijeti odluke o zamrzavanju, odnosno odgodi tog najavljenog štrajka. Osnovni problem leži u dugu teškom 28 miliona koji je aktualna vlada ZH kantona zatekla od prethodne vlade. On se prvenstveno odnosi na neuplaćene doprinose na plate budžetskim korisnicima. Upoznali smo sa stvarnim stanjem predstavnike sindikata. I taj njihov zahtjev, da tako kažem, samim tim postaje deplasiran jer su i oni svjesni da je nemoguće u jednom trenutku uplatiti sredstva koja su se nagomilala za 3 godine kad doprinosi nisu plaćeni. Ako bude rješenja, učenici će poći u školu. Ako ne bude, jednostavno štrajk ide, sutra je štrajk i do daljnjeg je štrajk. Ako narednih dana ne bude postignut konačni dogovor vlade i prosvjetnih radnika, 15.000 učenika naići će na zatvorena vrata škola u Zapadnohercegovačkom kantonu.